U posljednje vrijeme u dijelu medija nagađalo se o mogućoj rekonstrukciji vlade federacije, prema kojoj bi iz vladajuće većine izašli HDZ 1990 i stranka Snaga naroda, a umjesto njih bi ušla stranka Narodni europski savez. No ako je suditi po izjavama glavnih aktera ove priče, od svega toga, barem za sada, neće biti ništa. Glavni akteri koji bi prema nagađanjima mogli napustiti vladu federacije su ministar unutarnjih poslova Ramo Isak i njegova stranka Snaga naroda, te HDZ 1990 koji ima ministra zdravstva Nedjeljka Rimca. Nitko od njih takav scenarij ne očekuje. Dok se lomi država, dok je pitanje kako će uopće država završiti, hoće li biti secesije, kako će ovo sve skupa se završiti vezano za rezoluciju, za izborni zakon, netko da se bavi pitanjem 90-ke u vladi federacije, to je prvo za mene apsurdno, neozbiljno, to je pokvareno, licemjerno, ali ja sam siguran da te rekonstrukcije neće biti, a to nam jamči naš legitimitet u zastupničkom domu Federacije Bosne i Hercegovine i u Domu naroda. Tu su neke želje određenih političkih opcija. Ova parlamentarna većina će ostati do kraja mandata i još malo duže. Mene od 2018. smjenjuju, pa onda sad kad je imenovana i ova vlada, rekli su mi da ću biti ministar samo 30 dana, pa sam ja ono godinu dana, ako se sjećam, sa gospodinom Nikšićem, presjekao onu tortu. Narodni europski savez je prije formiranja vlade federacije surađivao s Trojkom, nakon čega su se razišli uz vrlo teške riječi. Ipak, ako se u politici stvari brzo mijenjaju, pitanje za njihova predsjednika je jesu li oni u igri za ulazak u vladu federacije. Znamo da ova vlada funkcionira na tankoj, rekao bi, većini i zasigurno da to sve skupa izaziva određene špekulacije. U ovom trenutku mi ne možemo reći da nešto intenzivno razgovaramo, a ako bi bili u prilici, naravno da bi promislili, razmislili da li su okolnosti takve i sam sadržaj, da bi mi uopće eventualno učestvovali u nekoj mogućoj većini. Cvitanović i njegova 90-ka smatraju kako se ukupne političke turbulencije odražavaju na vladu federacije, ali kako navodi, vlada funkcionira koliko je moguće i održava fiskalnu stabilnost u federaciji, unatoč tome što je sastavljena od više stranaka. Da može bolje, moralo je bolje i očekujem da će u ovom periodu se intenzivirati donošenje ključnih strateških zakona za bolji život svih građana u federaciji Bosne i Hercegovine, da će prestati ovo nadmudrivanje oko različitih imenovanja Ustavnog suda, imenovanja kroz različite agencije, da ćemo poštivati ono što smo dogovorili i krenuti zajedno dalje, jer nam je zajedno živjeti ovdje i čuvati našu domovinu Bosnu i Hercegovinu. Po svemu sudeći, većih političkih turbulencija i preslagivanja unutar federacije za sada ne bi trebalo biti, dok u zajedničkim državnim institucijama tenzije rastu.